samo građanima Mostara, građanima Bosne i Hercegovine, ljudima Mostara koji žive u čitavom svijetu i čitavom svijetu, dajem potpis uz vas, za vas, na svakodnevno. Pratim vas, dalje preko Facebooka komentare. Želim neke stvari da iznesem, a jedna da li se podržati. Mislim da ovo vaše okupljanje treba da dođe do jednog vrha, da dođe do nekim ciljevima. Ja dajem par prijedloga, a vi vidite da li se tako slažete. Žalostno je upasti glavom, žalostno paljenje, uništavanje, dajmo dostojanstvo kulturu pokažemo. Želim vam reći, molimo gospodu koja je na vrhu, da se pomakne, da ustupi svoja mjesta omladini, samo za omladinu. Tako je! Molim gospodu da se odrekne svih svojih beneficija, da se pomogne mladim ljudima Bosne i Hercegovine, da se pomogne bolesnima, gladnima, socijalnim, da se povećaju penzije ili mirovine. Smatram da se slažete sa ovim. Tako je! Molim da se ukinu mobiteli, da službena auta ne mogu služiti u privatne svrhe. Da se pomjere ljudi koji su u preduzećima ili poduzećima, pa pet članova porodice obitelji je zaposleno. Ne može ljudi tako. Tako je! Prije rata, sam znate, ako radi čovjek, ne može žena. Danas radi pet članova iz jedne porodice. To je nepravda, to nije u redu. Zašto vaša djeca, zašto moja djeca, zašto naši, zašto vi svi ne možete biti na tom položaju? Nisu oni bolji ni pametniji od svih nas. Tako je. Ja se zahvaljujem vama svima koji ste bili 13. februara, 13. veljače na ovome istom mjestu. Bila sam sa malim unukom Andreom, koji ste mi pomogli sa donacijom od 600 maraka. Nakon 9 dana, mraka, bez struje, bez pačeta, hljeba, kruha, bez grijanja, bez šolice mlijeka ili čaja, ne zamjerite, moram govoriti svim jezicima. Prosvjetni sam stari djelatnik radnik, koja sam radila preko 35 godina. Predala za penziju 3 mjeseca bez dinara. Koga to briga? Gdje su ljudi? Kome otvoriti vrata? Kome se javiti? Vama omladino, vama građani Mostara, samo vama. Molim vas, nemojte dolaziti ovdje da šutite. Iznesite svoje muke i probleme. Došla sam juče u jednu ustanovu. Pitala sam da trebam se javiti u drugu. Kaže, gospođo, tu vam je lijevo desno. A gdje, gospođo? A morate razmišljati.